Mladice koje su u Fužinama posadili udomitelji naše županije simboliziraju djecu koje je potrebna ljubav da bi mogla razviti prekrasnu krošnju. Oni zaista jesu simbolični zbog toga što naša djeca su upravo kao te sadnice. A mi udomitelji smo ona plodna zemlja u kojoj oni moraju biti posađeni da bi mogli ostaviti svoje korijene i da bi evo, izrasli jednog dana u ovako lijepa stabla. Ekološko-edukativna akcija udruge Dam Dom ima za cilj osvijestiti javnost o važnosti udomiteljske zajednice i omogućiti druženje djeci koja su nekada živjela zajedno u domovima za nezbrinutu djecu. Udruga broji oko 30 udomiteljskih obitelji. Naši udomitelji su im neki mlađi ljudi, obrazovani ljudi, to je upravo ono što našoj djeci treba i ono što se traži u stvari od udomitelja. Općina Fužine podržala je akciju kroz osiguravanje aktivnosti koje će obogatiti boravak obitelji u ovom goranskom kraju. Iako mi živimo u Gorskom kotaru u zelenom srcu Hrvatske, nama uvijek dobro dođu stabla. A ovo je bila jedna plemenita akcija pomoć ovoj udruzi koja brine o toj djeci koja su ostala bez svoje obitelji, a svi znamo da obitelj najveća potpora i najbolja potpora našim mladima. I evo, ovo je naša nekakva želja bila da im na neki način pomognemo, da se osjećaju dobrodošlo, da se osjećaju ugodno, da im bude lijepo ovdje. Zvijezdana i suprug nisu mogli imati djece. Želja da nekom djetetu pruže dom dugo je tinjala u njima. Udomili su dječaka od 5 godina, kojemu je danas 16. I to je zaista bilo jedno od naših boljih odluka i jedno prekrasno iskustvo koje je nas promijenilo kao ljude i promijenilo naš život totalno u jednom drugom pravcu. Početni strah od nepoznatog bio je velik, no ništa što ljubav ne može nadvladati, poručuje Zvijezdana. Kada se prepusti toj ljubavi i kada to dijete postane sastavni dio njegovog života, svi strahovi nestaju jer tamo gdje je ljubav, tu straha više nema. To je zaista samo jedna sreća, velika i zadovoljstvo. Biti udomitelj velikodušna je gesta koja pomaže djeci da dobiju stabilno obiteljsko okruženje. Stoga je svaki udomitelj dobrodošao. Sad je održano u sklopu projekta Ured za udomitelje.